Pa gledajte, HDZ vam ima sada po Marmontovoj, svako malo vam u Splitu osvanu grafiti. Ova mladež HDZ-a piše grafite, ima tu svega puno gori poruka nego ovi, ali oni se boje stati iza toga. A ovdje se zna koji su ljudi to postavili, politički su aktivni, tako da je to jedna politička poruka. Eutanazirati HDZ znači možda pobijediti ga na izborima, poslati ga u oporbu, učiniti ga beznačajnom strankom na političkoj sceni. Ja ne vidim tu nešto sporno. Ja mislim da je ovakav HDZ sa Plenkovićem to zaslužio. To je pokazala jučerašnja rasprava. Žao mi je što nema više interesa za tu raspravu. Ja vas molim, ko nije gledao, neka pogleda raspravu našu u ime predlagatelja i replike sve, pa ćete vidjeti nikad uplašenijeg Plenkovića, kojem drhti glasić, koji se boji moje najave da će slobodne i neovisne institucije propitati tko je učinio kaznena djela, kažu da im prijetim zatvorom. Ne, ja samo kažem da ako institucije budu slobodne i neovisne, a bit će kada preuzmemo vlast, da će svi oni koji su se ogriješili o zakon sigurno odgovarati. Pogledajte Plenkovića i ja sam jučer rekao HDZ-ovcima da neće biti Boriću lako otići u njegovo rodno mjesto, da neće biti lako Anti Deur otići u Sesvete, da neće biti lako Majdi Burić na terenu uvjeravati HDZ-ovce kako je Plenković nedodirljiv i kako izvjesna nova pobjeda HDZ-a. Stvari se mijenjaju, klima se mijenja, ljudi otvaraju oči, naša pobjeda.